Dobar dan, poštovani gledatelji. Danas je s nama u emisiji molekularni biolog Gordan Lauc, čovjek kojem će većina znanstvenika priznati da je stručan kada govori o molekularnoj biologiji, ali i čovjek koji je za dobar dio znanstvene zajednice štetan i neznalica kada je riječ o korona krizi. Premijer Plenković očito ne misli tako jer je Lauc jedan od 12 znanstvenika koji ga savjetuje o toj temi. Bilo kako bilo, u pripremi ove emisije suočio sam se i s razočaranjem nekih od tih znanstvenika. Uz različite epitete zamjeraju mi što sam Lauca uopće pozvao u emisiju, a s druge strane, već više od godinu dana, sjede s njim u znanstvenom savjetu vlade. No da, ne duljim, Gordan Lauc danas je s nama. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Kako sam rekao i uvodno, velike su strasti u igri u znanstvenoj zajednici. Kada ste vi u pitanju, teške riječi padaju. Kako to, zašto traje već neko vrijeme i vi i neki vaši kolege ne štedite ove, da tako kažem, s druge strane? Pa, ja moram priznati da ja nemam taj dojam. Znači, unutar znanstvene zajednice, kad pričam sa kolegama, mi najnormalnije komuniciramo, mi funkcioniramo, mi surađujemo, surađujem sa stotinama ljudi, šta u Hrvatskoj, šta u svijetu. U medijima to izađe drugačije. Tako da ne treba suditi ono što se stvarno događa prema onome što vidite u medijima. Trebaju li se znanstveni prijepori rješavati putem društvenih mreža, a vi to radite? To onda služi ljudima koji nemaju nikakvog znanja o toj temi na neki način da stvaraju zaključke. Upravo ovo o čemu vi govorite. Znači ja doista evo već više od godinu dana pokušavam sa ljudima koji se ne slažu sa mnom imati negdje otvorenu raspravu. Jedanput smo ju imali u listopadu prošle godine unutar znanstvenog savjeta, bila je jedna zatvorena sjednica znanstvenog savjeta i tada je zaključak te sjednice bio da zapravo Hrvatska neće uvoditi strože mjere. I nakon toga se rasprava preselila u medije, gdje su mene umjesto argumentima počeli napadati nekakvim onako kritikama koje možete uvijek reći bez ikakve osnove. I vi ste se negdje, nema još tome godinu dana, očitovali da sami više nećete sudjelovati u tim raspravama. To je bio na neki način uvod u prilog koji je Sanja Mikleušević-Pavić napravila o vama, o korona krizi, o prijeporima oko korona krize. Traje 6 minuta. Pogledat ćemo ga kao pripremu za daljnji tijek razgovora. Tu smo vjerojatno i mi pogriješili jer smo se raspravljali na jednoj platformi koja je ipak dostupna javnosti i to je nešto što ću ja osobno prestati jer doista rasprava među znanstvenicama nije nešto što treba prepričavati u medijima. Tako je u prosincu prošle godine govorio profesor Gordan Lauc, no svađa se nastavila, a u srpnju je premijeru stigao javni upit Hubola nije li vrijeme da ga trajno udalji iz vladina znanstvenog savjeta. Svi njihovi nastupi u medijima su osobni nastupi gdje oni predstavljaju samo sebe. No to je osobno predstavljanje, misle liječnici, prešlo sve granice pa su ovih dana ponovili svoj zahtjev za Laucov opoziv savjeta. Za nas je to jedini logični potez u kojem bi zapravo vlada pokazala kako na neki način drži do onoga što i sama promovira. No tko je Gordan Lauc, znanstvenik koji je zbog svojih izjava i objava na društvenim mrežama postao zanimljiviji od savjeta koji se nije sastao od srpnja? Gordan je vizionar. On je uvijek 2 koraka ispred, ali ide naprijed, nikada se ne osvrće nazad i ne troši vrijeme na silne analize, jer njemu je vrijeme dragocjeno. On želi mijenjati svijet. Rođen je u Osijeku 1970. Škola mu nikada nije bila bauk. U školi, gdje sam bio štreber, način sam uvijek imao sve petice. Ja sam do fakulteta imao sve 5.0, na fakultetu 4.97 ili nešto tako da... Po tom kriteriju, da, bio sam tipični štreber. 3. i 4. razred srednje škole završio je u 1 godini. 2 puta bio je prvi na republičkom natjecanju iz kemije. Još čuva i zlatnu medalju koju je osvojio na natjecanju u bivšoj državi. Studij biokemije i molekularne biologije završio je u rekordnom roku. Do 30. diplomirao, doktorirao i postao docent. Otac je postao u 25. Imam 5 djece, imam više od 50 svoje znanstvene djece i to je ono što čovjeka ispunjava, a ne novac. I djecte? Imam 2 unuka, predivna, 2 slatka dečka. Prije 40. postaje redoviti profesor u trajnom zvanju. Od 1999. bio i voditelj Osječkog laboratorija za identifikacije žrtava Domovinskog rata. Ostaj spokoj, sinu. Izdaja, sine moj. Ja vas molim, žime.
to je emocionalno doista teško. Znači, kada se susrećete sa ljudima koji 15 godina nakon rata još uvijek proživljavaju taj rat jer im je dijete nestalo u ratu, to nije lagano. Ali isto tako kad vidite da neka znanstvena istraživanja koja ste vi napravili, zapravo nekakve analize koje ste napravili na temelju znanstvenih istraživanja, tim ljudima omoguće zatvaranje tog pitanja, omoguće im da pronađu grob svojih najmilijih. Njegove životno djelo uz obitelj kaže uspješna biotehnološka tvrtka Genos koju je osnovao 2007. a svjetski uspjeh ostvarila na području glikobiologije. On je osnivač firme Genos koja ima 12 samo Horizon i FP7, znači EU projekata, a koji su samim time donijeli i novce u Hrvatskoj i ovdje zadržali mlade ljude poput mene i čak i doveli mlade ljude iz velikih svjetskih zemalja. Imamo ljude iz cijelog svijeta koji dolaze ovdje u Genos, ovdje raditi i ovdje živjeti upravo zbog toga. I privatan život profesora Lauca dospio je u fokus javnosti kada je objavom fotografije svoje životne partnerice, ugledne znanstvenice i profesorice s PMF-a, zbog komentara njezina Stasa zaradio i titulu seksista. On je sve drugo nego to, znači okružen je suradnicama u svojoj privatnoj firmi, na rukovodećim pozicijama su uglavnom žene i uvijek je bio sklon podržavanju žena. No kako je profesor Lauc široj javnosti od relativno nepoznatog sveučilišnog profesora i poduzetnika postao poznat? Proteklih dana svjedoci smo vaših nekih javnih prepirki sa znanstvenicima Igorom Štagljarom, Ivanom Đikićem i Borisom Lenhardom. Ne ulazeći u detalje oko čega se raspravljate, zbunjuju li te vaše svađe ljude dovoljno u ovoj već i onako teškoj situaciji? Znači, meni je iznimno žao što neke naše rasprave koje su biti interne rasprave među kolegama završavaju prepričavane u medijima kao da se radi o nogometnoj utakmici ili nešto tako. U toj utakmici nije nedostajalo udaraca i pogrešnih poteza, dovoljnih da mu neki od naših vrhunskih znanstvenika daju crveni karton. Dragi Gordane, cijeloj su hrvatskoj javnosti već tjednima očigledni tvoj očajnički pokušaj da se izvučeš iz živog blata u koje si se ukopao s bezbroj svojih kontradiktornih izjava i netočnih procjena od početka ove pandemije. No nitko od oponenata iz znanosti i medija koji ga prozivaju da propovjeda neprovjerene ideje, daje kontradiktorne izjave, širi bezumni optimizam i zablude o dosezanju kolektivnog imuniteta, nije htio pred kamere. No svoje su stavove još prije pojasnili na Facebooku. Gordan je krajem listopada i početkom studenog pogrešno procijenio opasnost od drugog vala. To je učinio jer ne može razumjeti transmisijsku dinamiku virusa, ni znati precizno procijeniti epidemiološki kontekst kad o tome nije učio. Takve izjave da nema nikakve potrebe za mjerama i da virus više nije opasan su neodgovorne, nisu potvrđene na temelju znanstvenih podataka i vrlo su opasne. S njim se slažu i u Hrvatskoj liječničkoj komori. Laucovi istupi poručili su štete interesu javnog zdravstva. To može biti jako opasno i kao što smo već to adresirali u našem priopćenju Hrvatske liječničke komore, svaki takav čin može graničiti sa nadriliječništvom. U obranu prozvanog Lauca javno je stao Herman Vukušić. Kaže da ovakav stav komore ide prema cenzuri znanstvene misli. Situacija u kojoj se čelni ljudi hrvatske znanosti, epidemiologije, medicine, a pogotovo članovi zdravstvenog savjeta, prepucavaju preko društvenog mreža kao djeca u trećem razredu osnovne škole nije dobra. Bez obzira tko je u pravu i kome argumenti drže stranu, to je zbunjujuće za narod, za ljude, za populus koji u njima gledaju veličine i tijelo ili pojedince u koje vjeruju. Evo vidjeli smo prilog kolegice Mikleušević-Pavić. Isprika na početku, životna partnernica je Vlatka Zoldoš. Ono što vam se u javnosti najviše zamjera, to su krive procjene što se tiče pandemije. Pa ste tako prije nepunih 9 mjeseci, odnosno 10 mjeseci, izjavili da je ova priča s pandemijom gotova. Jeste li pogriješili tada 29.11. prošle godine i mislim da ste to nešto u sličnom obliku ponavljali i u proljeće, na proljeće ove godine. Da je pandemija gotova. To nije bilo 29.11., to je bilo pred Božić. Mm-hmm. Kada sam rekao, evo sad svi vidite da je ovaj val počeo padati bez da smo uveli najstrože moguće mjere. Znači, nije bilo potrebno voditi najstrože mjere. Epidemija se smiruje. I šta više, tad sam ja rekao, evo ja, više mene ne trebate, situacija je riješena. Mm-hmm.
jasno je da nam mjere nisu bile potrebne, jasno je da nam mjere neće trebati. Ja sam vas točno citirao, samo da ne bi ispalo nešto, 29.11. Dakle, da nas većina nije cijepljena protiv ospica, pandemija ospica bi bila puno strašnija od pandemije SARS-CoV-2, tako ste izjavili. I još ste dodali ovo, točno ovako, 29.11. To nije ovo na što vi ciljate, da će ova priča s pandemijom biti gotova na proljeće. Tako je. I ja realno mislim da je, ok, idemo znači šta znači gotova. Ovaj virus neće nestati. Kao što nisu nestali ni drugi koronavirusi, kao što nije nikad nestala gripa. Ono što je pitanje, da li bilo koji postupci koji mi radimo, bilo kakve mjere koje se poduzimaju na razini države, ne na razini pojedinca, na razini države, bitno mijenjaju tijek epidemije. Ono što su znanstvene istraživanja vrlo jasno pokazala, a to je da sve ove nametnute mjere, uključujući potpuni lockdown, znači zabrana napuštenja domova, usporava širenje epidemije za 10%. Ona ne smanjuje broj zaraženih. Ona samo usporava širenje na način da oni koji bi se inače zarazili u 40 dana, s tom mjerom će se zaraziti u 45 ili 50 dana. Znači, mjere su nama bile nužne u trenutku kada nismo znali koliko daleko ova epidemija može ići. Znači, koliko ljudi ovaj virus stvarno može ubiti. I tu imamo tri važne faze za razlikovati. Prva je proljeće 2020. Ljudi masovno umiru u Italiji. Niko ne zna što se događa. Ne znamo da li su te tisuće mrtvih posljedice zaraženih 1000 ljudi, 10.000 ljudi, 100.000 ljudi, milion. Ne znamo. Jedini odgovor koji nam je tad bio na raspolaganju, ne samo nama, čitavom svijetu, idemo sad na loptu, idemo sve zaustaviti, idemo pokušati shvatiti šta se događa. I u tom trenutku nismo imali izbora. To je ono što je napravljeno. Već u travnju 2020. Griješite li vi, nastavit ćete, griješite li vi kada u tom trenutku negdje otprilike šaljete poruku u javnost, ako se ne varam, da i hranu koju unosimo u stan treba dekontaminirati, jer sve je mogući izvor zaraze? To je apsolutno bila kriva informacija koju sam ja prenosio. Ta informacija je došla iz Koreje u trenutku kada nismo htjeli prihvatiti da je ovo aerosolni virus, da on može ostati lebditi u zraku i da može doći udahnuti ga. I tada je sumnja bačena na površine. I u tom trenutku i ja osobno sam rekao trebamo, kad nešto kupimo, ostaviti neko vrijeme pa kasnije uzeti. To je definitivno bilo krivo. Ja sam par puta ponovio, to je bila pogrešna informacija, to nije bilo važno. Ono na što bi se ja sada vratio, to je travanj 2020. Kada sam ja čak u jednom trenutku napisao vrijeme da otvorimo šampanjac, što niko nije razumio, a to je bilo kada smo vidjeli koliko je ljudi doista bilo zaraženo u New Yorku. U New Yorku je bilo jako puno mrtvih u prvom valu, gotovo kao kod nas u ukupnoj epidemiji, ali zato što je tada kod njih u tom periodu, kad niko nije znao da postoji virus, zaraženo već preko trećine ukupne populacije New Yorka. I onda kad smo vidjeli da tih tisuće mrtvih nisu posljedica malog broja zaraženih od kojih puno umre, već jako velikog broja zaraženih od kojih jako malo umre, onda smo shvatili da ovo nije virus koji može uništiti civilizaciju. Jer ja se jako dobro sjećam trenutka u ožujku prošle godine. David Sinclair, moj prijatelj sa Harvarda, ja smo pisali neki članak i jako smo ozbiljno razgovarali hoće li ovaj virus uništiti civilizaciju. Od trenutka, ja se vraćam još na ono iz kraja 11. mjeseca prošle godine, kada vi kažete da je pandemija gotova, vi sad objasnite što ste time mislili, u svijetu je umrlo 3 miliona ljudi, a u Hrvatskoj negdje oko 3.500 ljudi. Znači, osjećate li vi, neću reći krivnju, to je glupo, niste vi krivi zato što, ali osjećate li neku odgovornost zato jer ste pogriješili u procjeni? Pazite, 3.500 ljudi je u međuvremenu umrlo, a vi ste rekli pandemija je gotova. Ne umrlo 3.000, umrlo je preko 50.000. Ne, u Hrvatskoj. U Hrvatskoj umrlo preko 50.000 ljudi od onda. U Hrvatskoj svake godine umire preko 50.000 ljudi. Ja govorim o statistike znači, koja se odnosi na COVID. Tako je, znači sad je pitanje od čega je tko umro i koliko je šta veliki problem. Znači, prvo nisam nikad rekao krajem 11. da je gotova pandemija, tada smo bili u najgorem dijelu, tada je počelo padat. Ja sam krajem 11. rekao brojevi slučajeva su počeli padat. Sad još nije bilo gotovo. Znali smo da je gotovo kad smo vidjeli da počinju padati i brojevi hospitaliziranih. A što znači gotovo ako je umrlo 3 miliona ljudi u svijetu? Gotovo je da znamo dokle to može ići. Da znamo da smo prošli najgore. Jesmo li? Ako je ove 2021. umrlo više ljudi nego 2020. Prvo, oni
kad ja govorim o pandemiji, u Hrvatskoj nije. Govorim o trenutku kad je neko zaražen. Znači, najveći broj ljudi koji nas je zaražen do polovine 12. mjeseca. Nakon toga neki od njih su još umirali kasnije, ali broj zaraženih pada. I pali smo na vrlo niske razine tamo negdje do ožujka i onda smo dobili još jedan val koji je bio bitno manji od prvog, ili zovemo to drugi. I sad smo imali ovaj val koji je opet bitno manji od prethodnog. Tako da, ono što je, virus neće nestati, ljudi će umirati od tog virusa, od drugih virusa. Ali to više nije sistemska prijetnja državi. Znam, ali kad kažete pandemija je gotova, pa to je greška. Vi ste napravili grešku u izričaju. To se možda onda kaže na nekakav suptilniji način. Mi, trendovi su takvi da ćemo sljedeće godine, mislili ste na 2021. biti sa brojem oboljelih takvi, a sa brojem mrtvih takvi. Međutim, kad kažete pandemija je gotova, to se pretpostavlja onda da je kraj. Znači, ako u onome tekstu koji sam ja napisao, ne piše riječu pandemija gotova. Piše, jasno je šta se događa, vidimo kud idu trendovi. Dobro, evo, ja sam izgledao, to je lako provjeriti. Znači, najgore je prošlo. Možemo to pogledati jedan put. Ovo se mogu složiti da to kad ja kažem pandemija je gotova, da to ljudi mogu krivo shvatiti. Znači, sigurno, dalje će se virus širiti, umirat će, možda sam mogao napraviti drugačiju formulaciju, ali činjenično stanje je da mi od prosinca prošle godine znamo kako ovo može ići, znamo šta od mjera je važno, šta od mjera nije važno. I da je zapravo Hrvatska sa najblažim mjerama u Europi završila na kraju sa praktično najboljim konačnim rezultatom sa ukupnim viškom smrtnosti. U obziru, naravno, na GDP, ali ne možete uspoređivati smrtnost jedne Hrvatske i jedne Švicarske. Bivši čelnik Zavoda za javno zdravstvo, Zvonimir Šostar, kaže do kraja godine bit će 10.000 umrlih osoba od COVID-a. U Hrvatskoj, što vi kažete, sad ne znam da li da se pozovem na ono pandemija je gotova, što smo spominjali, hoće li dolaziti novi valovi po vama i vašim predikcijama? Znači, kad on kaže bit će 10.000, on misli na ovih 8.000 i nešto što imamo, znači misli da će umreti još 1.000 ljudi, što nije nemoguće. Vjerojatno će i toliko umreti od gripe ako nam ponovo dođe gripa. Znači, ljudi umiru. Znači, mi moramo prihvatiti da virusi ubijaju ljude. I ono što je važno, šta mi tu možemo učiniti? Znači, šta je ono što ili država ili svako od nas kao pojedinac može učiniti da bi na kraju situacija bila bolja? Znači, mi svi ne želimo biti bolesni, ali tako? Znači, možemo pokušati se ili zaštititi na način da izbjegnemo virus, što smo imali kao ideju na proljeće, to je bila, svi smo imali zero COVID strategiju, idemo eliminirati virus, neće ga biti. Trenutno čak i Australija i Novi Zeland odustaju od zero COVID strategije. Znači, mi sad smo svi prihvatili, ovaj virus je tu i svi ćemo se zaraziti. Kad tad? Nikoga neće moći izbjeći, to je virus koji se širi zrakom. Nema načina kako vi možete izbjeći da u sljedećih 6 mjeseci, godinu dana, godinu i pol, sakrivajući se, izbjegnete virus. Jedino ako odete u nekakvu vilu na planini, ostanete tamo par godina, tih par godina ga nećete dobiti. Ako ga ne možemo izbjeći, sve što možemo poduzeti je minimalizirati rizik da imamo nekakav teški oblik bolesti. Znači, jedna stvar, moramo misliti na svoje osobno zdravlje, zdravo živiti, skinuti više kilograma, ne biti pod stresom, što je jako važna stvar. Mislim da je strah u ovoj pandemiji jedan od najgorih ubojica. I možemo se cijepiti. I svako od nas treba donijeti tu odluku, cijepiti se, zdravo živjeti i time ćemo minimalizirati ukupan broj žrtava. Država tu više nema veliku ulogu. Jer sve što država može napraviti sa svim ovim mjerama, ona može malo rastegnuti tijek epidemije, nikoga spasiti, znači samo rastegnuti tijek epidemije, a opet radi štetu. Kad smo kod cijepljenja, vi ste za cijepljenje više ljudi koji su stariji od 60 godina, a oni koji su mlađi od 60 godina, tu imate dosta, da tako kažem, mišljenje koje je malo teže protumačiti. Pa vi sad recite što ste mislili, ja ću vas citirati, ali recite o čemu se radi, zašto ovi iznad 60 po vama. U svakom slučaju da, ispod 60 njima znači, na volju. Tu mogu citirati našeg premijera, koji je vrlo jasno rekao. 93% svih smrti u Hrvatskoj su bile kod onih koji su stariji od 60 godina u COVID-u. Još 5% smrti su bili stariji od 50 godina. Znači, bilo šta napravi populacija mlađa od 60 godina, može utjecati samo na ovih 7% smrti
kod ove mlađe populacije. Jer svi će se zaraziti. Znači, nije bitno hoće li sad neko malo prije, malo kasnije. Bilo šta što mlađe naprave ne utječu na te starije. S druge strane, u ovoj populaciji mlađih mi imamo barem jednu polovinu ljudi koji su se ili cijepili ili preboljeli. Vjerojatno još više. Znači, mi pričamo o 3% ukupnog broja smrti na koji možemo utjecati s bilo čim što napravi populacija ispod 60. Ako pričamo o populaciji ispod 50, onda govorimo o 0,5% ukupno umrlih. Na razini pojedinca, vas, mene, bilo koga, cijepiti se je manji rizik nego preboljeti. Nema nikakve dvojbe. Znači, ono što ovo cjepivo odnosi određeni rizik, zato što nosi gen za aktivni S-glikoprotein koji ima poznate i nepoznate funkcije i može imati određene probleme. I neki ljudi se toga boje. I treba im dati pravo da se toga boje. No, s druge strane, virus nosi isti taj protein. I puno više tog proteina nego što ga nosi cjepivo. Znači, ako vi ili ja razmišljamo šta mi je bolje napraviti, cjepivo sa malo tog proteina, virus sa puno tog proteina, puno se bolje cijepiti nego što se bolje zaraziti. Ali na razini populacije. Znači, ako država nameće bilo kome cijepljenje, primarno mlađima od 60, ali čak i ako i nameće i starijima, država na to nema pravo. Znači, prisiljavati nekog na cijepljenje, ucjenjivati nekoga da bi se cijepio, to je pogrešno. Vi kažete u vašoj objavi na Facebooku, kaže, ovo cjepivo za razliku od većine drugih cjepiva, posljedice tog cjepiva uopće nisu bezazlene. Ne znam kako netko pri zdravoj pameti može na sebe preuzeti takvu odgovornost. Tako je. Da traže ljude da se obavezno cijepe. Tako je. Znači, a to je vlada preuzela tu odgovornost. Ovo nije. Naša vlada nikome... Ne, da traži ljude da se... Kad bi nekome, bilo tko, tko preuzme kod drugoga prisili na cijepljenje, preuzima rizik nuspojava. Nuspojave su manje nego kod zaraze, ali postoje. Ako vas zaraze virus, kriv je virus. Udahnuli ste virus, vi ste se razboljeli, kriv je virus. Ako vam je neko u rame ušpricao cjepivo i to cjepivo ima nuspojave, kriv je taj koga je proizveo, kriv je taj koga je to napravio. Znači, nije poanta šta je bolje za pojedinca. Za svakog pojedinca je bolje cijepiti se, a ne zaraziti se. Ja sam se cijepio. Iako sam prebolio prije toga. Dobro, jeste li se cijepili samo zbog toga da možete reći da imate taj neki papir ili ste se cijepili iz uvjerenja da je to dobro što ste napravili? Znači, ja sam imao dosta težak oblik COVID-a. Iako to u javnosti se prikazuje na različite načine, ja sam u prošlo ljeto imao jedan jako atipični COVID. Znači, uopće nisam imao respiratorne simptome. Znači, ja dok sam bio bolestan, bio sam bolestan tjedan dana, 40 stupnjeva, baš sam bio loše. Ja nisam, nije mi palo na pamet o to COVID. Ja sam mislim imao nekakvu upalu bubrega, mjehura, nešto tako. Tek kad sam kasnije napravio test, sam shvatio da je to bio COVID. Kad se vidio imam protivtijela na COVID. Zato neki kažu da kažem, nisam znao da je COVID. Ali je bio vrlo težak. I meni je razina protivtijela pala vrlo nisko. Negdje pred ljetom ove godine. I ja sam jednu dozu cjepiva uzeo zbog toga za svaki slučaj. Da bi se ne ponovi. Drugu dozu cjepiva sam uzeo samo zato da imam papir. Dobro, znači li to da ako prebolite, da vam razina protutijela značajno opada nakon godinu dana? Vi u to vjerujete? Znači ovako, svako je drugačiji. Statistika kaže da oni koji su preboljeli su 98 do 99% zaštićeni od hospitalizacije u više od godinu dana. Što je puno više zaštite nego što recimo daje cijepljenje. Tako da svi oni koji su preboljeli mogu biti puno mirniji nego oni koji su cijepili, čak da se neće ponovo zaraziti. Neki će ovdje reći, Lauc je nejasan. Možete li vi ljudima preporučiti da se cijepe ovi ispod 60 ili ne? Znači, još jedan put, što sam puno puta rekao. Ja mislim da je za svakog pojedinca dobro donijeti odluku da će se cijepiti. Cijepivo je manji rizik od virusa, da, a svi ćemo se zaraziti. Dobro. S druge strane, ja neću nikog nagovarati, neću nikog uvjeravati, jer ja nemam pravo na to. Ja mogu samo reći ovaj argument jedan, vlada to argument radi. Drugi. Vlada nagovara. Ja mislim da ni vlada nema na to pravo. Vlada ima pravo iznijeti informacije i odluku o zdravlju moramo donijeti sami. A s druge strane, ja mislim da je izuzetno važno. Znači, ja se protiv antivaksera aktivno borim zadnjih 15 godina. Zato mi je iznimno smiješno kad me neko proglašava herojem antivaksera. I ovo nije prva bolest i ovo nije jedino cjepivo koje imamo.
agresivna politika brojnih vlada u svijetu, naša je tu puno manje agresivna, recimo slovenske, talijanske, francuske, je stvorila takav otpor prema cijepljenju. Da ćemo sada ljudi početi izbjegavati i ona druga cijepiva koja su iznimno važna. I zbog toga ja mislim da je strašno važno ne ići s pritiskom prema ljudima, ne stvarati antivaksere od onih koji nisu antivakseri. Znači, antivaksera je iznimno malo. Znači, dobro, ali da li vi nesvjesno svojim čestim objavama na Facebooku privlačite te antivaksere? Ja sam bio na vašoj stranici, gledao sam koji ljudi vam se javljaju. Tamo se javljaju i dosta ljudi koji imaju različite teorije koje su potpuno suprotne ovome što ovdje vi iznosite. Međutim, super Lauc konačno govori ono što niko drugi ne smije. Dakle, uz vas se vežu ti antivakseri, a vi to ne biste htjeli. Zašto znači, tako konstantno radite to na Facebooku? Mene prati preko 26.000 ljudi. Od tih 26.000 ljudi možda ima stotinjak onih koji spadaju recimo u kategoriju, zovimo to antivaksere, jer ja u biti, ako nekog blokiram sa svog Facebooka, to su oni koji promiču antivaksersku propagandu. Tako da to što neki ljudi dio mojih izjava prihvaćaju na način da to njima odgovara, da ću uvijek reći, znači, kako može neko reći da je heroj antivaksera osoba koja se cijepila, koja preporučuje svakome da mu je mudra odluka da se cijepi? Mislim... Obvezno cijepljenje, kažete da se to ljudima ne smije nametati kao opcija. Zašto 99% ljudi ne postavlja pitanje o obveznom cijepljenju djece? Ne znam, vi imate petero djece, jeste li cijepili svoju djecu i jeste li tim primjerom potvrdili da vam je neupitno da se djeca trebaju cijepiti? Jako su, znači, oprostite, jako su rijetki oni koji postavljaju ova i slična pitanja kada dođe na dnevni red cijepljenja njihove djece. Više, znači, manje svi cijepimo djecu. Znači, ovako, kada su djeca u pitanju, tu je pitanje da li roditelj ima pravo donijeti odluku koja je loša za dijete. Znači, ne cijepiti dijete protiv nekih vrlo opasnih bolesti je jako opasno za to dijete. I u tom situaciji država donosi zakon i kaže, kao što ne smijete tući svoju djecu, kao što ne smijete djecu tjerati da rade dok su mali, isto tako morate ih cijepiti da ih zaštite. Baš nije dobra usporedba. Tući djecu i cijepiti nije isto. Tući djecu i ne cijepiti je vrlo slično. Jedno i drugo ima potencijalne dugoročne posljedice. Znači, ako tučete svoje dijete, uzrokujete psihološke probleme kad su odrasli. Ako ih ne cijepite, izlažete ih riziku da će oboliti. Cijepljenjem djece smo uspješno iskorijenili koje kakve bolesti, ospice, meningitis, rubeolu i tako dalje, od čega su nekad umirali i postavili invalidi. Što više, vi se čak u jednoj svojoj objavi pozivate na to kako smo te bolesti na neki način maknuli iz fokusa, a s druge strane, kod obveznog cijepljenja ljudi to nije tako. Znači, opet, djeca. Znači, kod djece imate svakakvih roditelja. I ne možete roditelju dopustiti da odlučuje za svoje dijete. I zato ja podržavam da određene programe cijepljenja država propiše kao obaveze za djecu. Jeste, ja ne znam, je to intimno, vi ste cijepili svoju djecu? Apsolutno svime. I onim što nije obavezno, sve što se može, što je provjereno, što je dokazano dobro, mislim da djecu treba cijepiti. U ovoj situaciji, ja mislim da se protiv COVID-a treba cijepiti, samo što ja mislim da vas niko nema pravo na to natjerati. Što je to pandemijski marketing? Tu sintagmu često koristite kada se obračunavate s neistomišljenicima. Optužujete ih da su oni plaćenici pandemijskog marketinga. Kakav je to marketing i o čemu se radi? Znači, prvo vidjeti što je to marketing u medicini. Znači, u Europi vi ne smijete reklamirati lijekove. Amerika je puna reklama za lijekove, u Europi ne smijete reklamirati lijekove. Ja svojim studentima uvijek dajem primjer inzulina. Na tržištu imate više od 20 različitih inzulina. Tko zna koji inzulin može pomoći vama više, 1, 2, 3, 5, 17 ili 22? Ne znate vi, ne zna ni vaš liječnik. I odluka o tome koji inzulin ćete vi konkretno dobiti u velikoj mjeri ovisi o tome koliko je uspješan prodajni predstavnik određene firme. Neko može biti samo simpatičan, pa onda liječnici koji on redovno bilazi prepisuje taj lijek neki drugi. Neko može raditi totalni kriminal i plaćati mito liječnicima, što smo imali kao primjer. I treći može imati mehanizam edukacije. Recimo, prije
dvije godine imali smo situaciju u tri godine. U Italiji, da je kompletan vrh talijanske anesteziologije završio u zatvoru. Zašto? Zato što su uzimali desetine miliona eura mita da edukacijom guraju proizvode jednog proizvođača, a ne proizvode drugog proizvođača. Znači, marketing u medicini ne djeluje tako da vam ja izravno reklamiram. Radi na takav način da određene osobe legalan ili ilegalan način educiraju druge. Dobro, a vi optužujete za taj pandemijski marketing sad, kolege znači, sad, koje smo ovdje spomenuli uvodno. Sada dolazimo u situaciju pandemije. Još samo jedna rečenica prije. U medicini još to jako dobro regulirano. Znači, velike farma kompanije imaju svoje kodekse šta se smije, šta se ne smije. Sad smo došli u pandemiju gdje su prvi globalni proizvodi postali PCR testovi. Hrvatska je platila 2 milijarde kuna za PCR testove. 2 milijarde kuna, to je Pelješki most. A, zaštitna oprema koja se prodaje po suludim cijenama i u zadnje vrijeme čak i cjepiva. A to su proizvodi koji nisu regulirani u ovoj marketinškoj sferi što se tiče kodeksa farma industrije. I kad imate na globalnoj razini milijarde viška koje vam se slijevaju dok traje pandemija i dok prodajete svoje proizvode, onda vi možete jako usmjeravati i medije i pojedine stručnjake da se oni pobrinu da taj vaš prihod nastavi dalje. Znam, ali kad vi sve neistomišljenike s kojima raspravljate nazivate pobornicima pandemijskog, odnosno da prime novce od pandemijskog marketinga, time implicirate bez dokaza, niste iznijeli ni ovdje da su ti znanstvenici o kojima govorite, da su ti ljudi korumpirani. Znači, ja nikome osobi nisam rekao ti radiš marketing pandemije. Znači, ja kažem uvijek, ako neko iznosi argument koji nije utemeljen na činjenicama, može se radi o marketingu. Znači, razmislite, da li tu poruku koju vam neko prenosi je utemeljena na stvarnoj potrebi ili se radi o marketingu. Zašto mi radimo svaki dan PCR testova za 4 do 5 miliona kuna? Mogli bi raditi antigenske koji su 10 puta jeftiniji. To trebate opustiti na nekog izvlade. Ako je to tako, pa oni znači, onda podupiru ovo o čemu govorim. Ne donosi vlada tu odluku. Šta više, ne donosi vlada ni odluku o cijeni testa. Znači, Hrvatska plaća... Ne o cijeni testa, nego donosi vjerojatno odluku o tome koliko tih testova ne donosi kupuje. Vlada odluku. Dobro, onda Hrvatski zavod znači, za javno zdravstvo. Hrvatski zavod za javno zdravstvo određuje cijenu. Inače, ta cijena je druga najveća u Europskoj uniji. Jedino Luksemburg ima veću cijenu od naše. A koliko ćete slati ljude na testiranje, zapravo odlučuje se na jako puno mjesta. Vi danas imate situaciju da je neko bolestan i jedan pa testiraju čitavu obitelj. Negativna. Ajmo za tri dana ponovo, možda je bilo lažno negativno. Vjerujete da to neko u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo radi da bi zaradio silne novce? Znači, Hrvatski zavod za javno zdravstvo je 2020. godinu završio sa 60 milijuna kuna viška koje nije uspio potrošiti. Tako da ja ne vjerujem da Hrvatski zavod za javno zdravstvo konkretno to potiče, jer oni nisu mogli potrošiti ni ono što su zaradili prošle godine, a šta će biti ove godine, ne znam, ni ne mogu pomisliti. Ali definitivno jako puno novca u igri i moramo razmišljati o tome da neke odluke su možda zbog novca, a ne zbog istine. Ušli ste u raspravu o ovoj temi o kojoj danas razgovaramo i s kolegom Šprajcem. Zašto? Ono što je meni vrlo nejasno kod njega, znači, dugo vremena je on se ismijavao cijeloj ovoj priči oko pandemije i čak sam ja kod njegove emisije stavio masku, me gledao ono zašto ja širim paniku tamo negdje u 10. mjesecu i onda u jednom trenutku drastično promijenio priču i u svakoj trećoj emisiji nešto mene očeše i spomene ovo ja, ovo ja, ono. Pa sam pitao šta se dogodilo, zašto je jedan put tolika promjena u stavu. Dobro, ali prešli ste granicu pristojnosti kada ste u raspravi o koroni spominjali njegovo prezime, kada ste uveli, ne znam, i domovinski rat i tako znači, dalje. To je bila tako nevini komentar jer sam rekao da ja Šprajca ne poznajem. I to mi je bilo zanimljivo, mi je neko upravo rekao, vidi, on ti se prije zvao ovako, dobro, on se zvao ovako. A znam, ali spomenuli ste da je uzeo umjetničko prezime, onda vam je čovjek odgovorio da se tu radi o jednoj obiteljskoj, neću reći tragediji, ali o stvarima u kojima ne bi trebalo spominjati u raspravi o koroni. Šta znači, ima veze kako se on nekad prezivao, kako se danas prezivao? Znači, ja sam samo pokazao svoje neznanje o njemu kao privatnoj osobi. Da, ali zašto ste mu bivše prezime spominjali? To nema nikakve veze s raspravom o koroni. Jer se možete ispričati zbog toga. Apsolutno sam ga mogao preskočiti ako ga je to na bilo koji način povrijedilo, evo ja se ovim trenutkom javno ispričam.
I u raspravi s Ivanom Đikićem imali ste jednu ružnu gestu kada ste njegov karakter povezali s nekim tragičnim događajima u njegove obitelji. Zašto znači, se to događa u vašim objavama? Znači, to, ispričao sam se tri puta, nisam uopće razmišljao da imam osobnu tragediju. To sam general rekao kao jednu općenitu tvrdnju, par puta sam se ispričao i činjenica, našli ste dvije izjave koje u mojih valda tisuća doista nisu primjerene. Evo, njemu se još jedan put javno ispričavam. Jeste li, a vi sad recite, ja sam čuo da je tako da ste dobrog prijatelja Igora Rudana na neki način izgubili u cijeloj ovoj raspri. Znači, Igor je bio jedan od mojih najboljih prijatelja. Igor i ja se nismo posvađali. Uh-huh. Igor i ja nismo ni jednu ružnu riječ jedan drugome uputili. Šta više, tamo negdje u jeku najgorih rasprava smo se dogovorili da se nećemo posvađati nas dva kao prijatelji u ovoj pandemiji. Uh-huh. Doduše, on lajka neke objave ružne o meni. Ne znam da li se on možda posvađao sa mnom, ja se s njim nisam posvađao i kad ovo prođe možeš mu ponovno biti prijatelj. Kolegica Maja Sever napravila je prilog od 4 minute o nelogičnostima u radu stožera. Pogledat ćemo taj prilog, nastavljamo dalje o istoj temi kad se vratimo. Kada je potkraj veljače 2020. u Hrvatskoj zabilježen prvi oboljeli od COVID-a, nismo ni naslućivali što nas čeka. Nakon smjene ministra Kujundžića, ministarstvo je preuzeo Vili Beroš, koji je na sva pitanja javnosti odgovarao smireno i stručno. No papir sve pamti, pa se sjećamo kada je potkraj veljače izjavio: ovo nije bolest koja predstavlja značajnu ugrozu, ovo je bolest koja je na nivou obične gripe. Većina članova stožera tada je tvrdila da nije potrebno nositi maske. Ovo što se traži od ljudi da nose maske prilikom ulaska u trgovinu, to nema smisla kod zdravih ljudi. Brojevi su rasli. Stožer civilne zaštite dobio je veće ovlasti i 19. ožujka uvedeno je prvo zatvaranje. Kao u ratu čekali smo konferenciju stožera, opsjednuti brojevima. Većina puna poštovanja, pa i više od toga. Pljeskalo se s balkona, djeca su crtala junake, a naslovnice tjednika otkrivale detalje iz privatnog života članova stožera. Bilo je i tada kritičara, ali zrno sumnje među širom populacijom posijano je kada je stožer dopustio da se u travnju održi procesija na Hvaru. Mnoge odluke o ograničenjima rada ili zatvaranja nisu bile dovoljno objašnjene. Nedjeljom i blagdanima neće biti dopušten rad osim kioscima, pekarnicama, trgovinama kruhom i pekarskim proizvodima i trgovinama na benzinskim postajama. Pa su se benzinske postaje pretvorile u trgovine s mješovitom robom. Kavu za van kupovali smo u pekarnicama i na kioscima. No stožer se i dalje ponašao kao da je nepogrešiv. I onda kada su tvrdili da oni u samoizolaciji mogu na glasanje, ali s maskom. Ili kada su imali parti na proslavi HDZ-ove pobjede na izborima. Za vrijeme turističke sezone virus je kod nas na godišnjem odmoru, pa stožer otvara noćne klubove i dopušta manifestacije. No s dolaskom jeseni, mnogi ih kritiziraju zbog zakašnjelog uvođenja mjera, raste broj oboljelih i retorika junaka stožera se mijenja. Alenka Markotić tako one koji krše samoizolaciju naziva bioteroristima, spominjući puške i pištolje, a Beroš crvenim slovima naređuje opću mobilizaciju u zdravstvu. Mislim da je krajnje vrijeme da uzmemo stvar u svoje ruke, jer ukoliko to ne učinimo, uskoro ćemo preći Rubikon u zdravstvenom smislu. No popularnost i ono što je još važnije, povjerenje građana u stožer, istopili su se. Kritičara, ali i prosvjednika sve je više. Na festivalima slobode traže se ostavke i ukidanje stožera. S našeg Zdravkica pozdravite, Dalmatina znači. Riječi junaka s početka krize većina danas ne čuje. Svatko onaj, bio on političar, znanstvenik ili običan čovjek, ko kaže da maska ništa ne štiti i da ju treba baciti, ja ga pozivam da kad ide na neku operaciju u bolnicu, da kaže kirurgu da nad njegovim otvorenim abdomenom ili toraksom ne treba imati masku. Niz nelogičnosti. Sjetimo se samo, na primjer, izjave Alenke Markotić početka pandemije da za punu učinkovitost cjepiva treba više godina, vjerojatno su jedan od uzroka slabe procijepljenosti.
a Putin je stožer protivnika mjera dobio i na Pantovčaku. Hvala vam na pitanju. Ovo već lagano ljudima ždere živce. Završili smo prilog sa predsjednikom koji je nekako na vašem fonu u zadnje vrijeme, ako se ne varam. Supruga gospodina predsjednika epidemiologa. Mislite da sve dolazi iz obitelji. Kako ga onda nije nagovorila da malo se sad i šalimo, da smanji kilograme? To nije lagano. Ni meni ne ide. Dobro, ako već se rukovodi savjetima supruge. Što se tiče korone, ovdje smo vidjeli, primjećujete li vi u ponašanjima stožera neke nelogičnosti? Vidjeli smo u prilogu da ih je bilo dosta. Mi smo počeli od situacije gdje nismo znali ništa. I nabadalo se, nešto smo pogodili, nešto nismo pogodili. Ja uvijek volim samo usporediti konačni rezultat što smo napravili mi, što su napravili druge zemlje. Mi smo sa najblažim mjerama završili sa među najmanjim brojem umrlih, a nismo izludjeli ljude, tako da mislim da stožer zaslužuje vrlo visoku ocjenu za ukupni rad, ne za svaki pojedinačni korak. Mjere protiv korone ubiju više ljudi nego ih spašavaju. To ste otprilike najavili da će se to događati, prije godinu dana da će se to događati. Po vama, da li se to događa? Danas možete čitati u engleskim medijima vrlo jasne izračune da je više ljudi ubio lockdown u Engleskoj nego što ih ubio virus. A nemojte zaboraviti, mjere ne spašavaju živote. Mjere samo raširuju period u kojem će se neki ljudi zaraziti. Znači, mjere spašavaju živote samo... Dobro, ako to je imalo smisla. Neka produlje taj period, pa ćemo se cijepiti. Tako pa... je. Znači, mjere spašavaju ako spriječavaju preopterećenje zdravstva i ako nas dovedu do cjepiva. U tom kontekstu mjere smanjuju broj umrlih. Danas mjere nemaju nikakav efekt. Zdravstvo nije preopterećeno. Svega 5% ljudi u bolnicama je pozitivno na virus. Neki od njih su u bolnici zbog virusa, drugi su se zarazili sa virusom kad su već bili u bolnici. 5% naših zdravstva je trenutno virus. Znači, da se digne 10 puta, zdravstvo nije previše ugroženo, a mjere imaju određene štete. Znači, ono što je vrlo jasno, i to je profesor Orešković objavio rad u Hrvatskoj, koji je pokazao da će zbog manje dijagnostike samo 3 glavna tumora 3000 ljudi u Hrvatskoj više umrijeti nego da toga nije bilo. Dobro, onda vlada radi loš posao. Ako je to tako. Znači, Hrvatska... A vi ste znanstveni savjetnik vlade, da li ih podržavate onda ili ne? Znači, Hrvatska imala daleko najblaže mjere u Europi. Znači, mi smo... Da, ali to aktivno... se pozivate na rad gospodina Oreškovića koji o Hrvatskoj govori. I Hrvatska ima žrtava, da. Znači, mjere su u Hrvatskoj također donijeli određene žrtve i ja sam, da se mene pitalo, mi od Božića ne bi imali više nikakve mjere. Od Božića prošle godine, ja mislim da mjere nisu bile svrsishodne. U obrazlaganju svojih teza koristite se i rezultatima analiza do kojih je došao matematičar Nenad Bakić. Iz znanstvene zajednice su vam uputili pitanje s obzirom da te radove na neki način zajedno propagirate. Zašto to ne objavite u bilo kojem recentnijem znanstvenom časopisu da se mogu izložiti recenzije znanstvene javnosti? Znači, objave u znanstvenim časopisama dolaze puno kasnije nakon što treba donijeti nekakve odluke. Znači, kad se osnovao znanstveni savjet, ja sam se nadao da ćemo kroz savjet dobivati analize, da ćemo moći vidjeti šta se događa i na temelju tih konkretnih podataka donositi mjere. Nažalost, niti kroz znanstveni savjet, niti kroz bilo koje tijelo Hrvatske države, mi nismo uspjeli dobiti dobar uvid u pandemiju. Mislite li vi da će se nakon opetovanog zahtjeva iz liječničke komore premijer Plenković vama zahvaliti na suradnji? Znači, premijer Plenković je taj originalni zahtjev već odbio, a ne vidim razlog zašto bi on prihvatio ponovljeni zahtjev. A kada govorimo o ovim grafovima Nenada Bakića, ovi koji su se javili iz te znanstvene zajednice, premda nisu htjeli pred kameru, kažu da taj broj griješi u mnogim parametrima. Kažu to je najgori od svih evaluiranih modela od prognoziranja novih COVID-19 slučajeva u prvih tjedan dana od projekcije. Pa kaže da taj model konzistentno podcjenjuje budući broj novih slučajeva. Ako pogledamo sliku koja se trenutno nalazi na ekranu, to je projekcija koju je Nenad napravio početkom 8. mjeseca, kretanje hospitalizacija u Hrvatskoj, što je najvažniji parametar koliko će ljudi biti u bolnici. Ovo zeleno su projekcije američkog IHME-a koji je promašio 5 puta. Ako pogledate, plavo je stvarni broj, crveno je njegova projekcija. Nenad ima, njegove projekcije su daleko bolje
od bilo čega u svijetu, ne samo kod nas. I brojne naše bolnice su planirale svoje kapacitete upravo zahvaljujući njegovom modelu. Dobro, ako to zbilja tako, zašto to nije moguće? Ja vam opet ponavljam pitanje, prije da se odgovorili, ali nije mi odgovor zadovoljio. Zašto se to nekim, ako je to zbilja tako i on je to potvrdio ovih godinu dana, zašto se to u znanstvenim časopisima ne objavljuje? Znači, to nije znanstveno otkriće. Vi u znanstvenom časopisu opišete nekako znanstveno otkriće. Mi nismo našu serološku studiju objavili u znanstvenom časopisu, zato što smo samo nešto prebrojali. Znači, vi kada napravite određeni zadatak, vi nećete ovu emisiju objaviti u znanstvenom časopisu. To nije emisija za znanstveni časopis. Znači, ono što mi možemo kasnije napraviti, kad završi ta priča, staviti to sve zajedno, i onda će možda Zagrebačko sveučilište Nenad dodati počasni doktorat iz epidemiologije, jer je napravio više, no svi drugi zajedno. Vratimo se sekundu na pandemijski marketing. Kad ste govorili o tom marketingu, neki će reći da, ali mislim i vi imate privatni vaš laboratorij u kojem se isto koristite uslugama koje daju farmakolozi. Sad da vas pitam, koliko je vaša firma Genos dobila novca od države za znanstvena istraživanja recimo u posljednje 2 ili 3 godine? Znači, Genos je dobio jako puno novaca za istraživanje na međunarodnim natječajima, primarno u inozemstvu. Znači, većina našeg financiranja dolazi izravno iz Brisela, dobili smo preko 100 milijuna kuna za istraživanje. Dio tog novca je usmjeren i kroz javne znanstvene institucije. Koliko od države? Što se tiče od Hrvatske države, izravno ništa mi nismo dobili. Znači, hrvatski proračun da izravno nas financira na neki način, to je nula. Znači, mi dobijamo znanstveno-istraživačke projekte, imamo nešto kroz zakladu za znanost, imamo nešto iz Brisela. Mislim da ste prošle godine negdje 1 milijun kuna dobili. Jel? Znači, to je natječaj Hrvatske zaklade za znanost. Uh-huh. Znači, to nije odluka države, to je natječaj na koju su se svi javili i dobili određene projekte. Uh-huh. Što se tiče same pandemije, mi smo recimo u proljeće prošle godine, znači, ja imam najveći PCR laboratorij u državi. Mi možemo napraviti više QPCR-a nego svi ostali laboratoriji zajedno. Mi smo završili validaciju. Sa Fran Mihaljevićem smo proveli validaciju i bi smo bili spremni početi raditi PCR dijagnostiku. Ja sam tada ušao u znanstveni savjet i rekao sam, ako ja počnem raditi dijagnostiku za državu i ako ja počnem ostvarivati velike profite kakvi se ostvaraju tamo, a da smo uzeli svega 20% tržišta, to bi bilo oko 400 milijuna kuna prihoda za moj laboratorij, ja neću imati slobodu javnog djelovanja, bit ću jedan od korona profitera i mi to nismo napravili. Tako da ja sam svjesno rekao, ne, ja ne želim zaraziti na pandemiji, ja želim sebe moći pogledati u ogledalo i pogledati svakoga u ogledalo, a ne biti jedan od korona profitera. Prijeti li nam peti val, sad smo trenutačno u 4. valu korona krize, prijeti li nam peti val i po vašem mišljenju kakav će on biti u odnosu na ovaj 4. val? Definitivno nam prijeti. Svake zime će doći veći broj zaraženih od različitih respiratornih bolesti. Vjerojatno krajem listopada će početi rast zaraženih od COVID-a ponovo. Imamo problem što zaštita od cjepiva ne drži dugo, tako da će možda biti potrebno neke ljude i treći puta cijepiti. I sigurno će imati više zaraženih, sigurno će biti ljudi koji će umrijeti od ovog virusa, ali ja se recimo više bojim gripe ove godine. Nismo imali gripu prošle godine. Da. Znači, nama svima imunitet na gripu pao. Ako dođe neki gadni soj gripe, onda se može pogledati puno više nego COVID ove zime. Je li savjet ljudima cijepite se protiv gripe? Apsolutno. Mislim da je jako važno cijepiti se protiv gripe. Možda čak važnije nego protiv COVID u ovom trenutku. A ovdje ste spominjali nešto, dijabetes. Vi se u znanosti bavite dijabetesom. Ako se ne varam, radili ste neka istraživanja. Nećemo ih ovdje sad stići obrazlagati, ali ono što je zanimljivo da ste zaključili da promjene u glikanima kojima se bavite možemo vidjeti 7 godina prije dijagnoze dijabetesa i da se sve više povećavaju kako se bolest približava. Dakle, vi otprilike smatrate na temelju tog istraživanja da možete otkriti kad je neko na putu prema dijabetesu. Kad bi to uzeli zbilja zdravo za gotovo, pa mislim to je za neku žešću nagradu. Koliko znanstvenu, koliko još ti vaši radovi trebaju proći evaluacija da bi se nešto generalno moglo tako zaključiti? Znači, ne samo dijabetes, mi imamo takav test za kardiovaskularne bolesti i mi imamo takav test za biološku dob koju je već na tržištu. Biološka dob je nešto možete sada otići kupiti, dijabetes i kardiovaskularne bolesti su uvijek u istraživanju. Ja sam direktor globalnog projekta humanoga glikoma. Znači, ja sam u tom području jedan od vodećih ljudi u svijetu i tu radimo vrlo velike stvari
i ako ćete pratiti Geno sljedećih 10 godina, to će biti jedna od uspješnih priča u Hrvatskoj, kao i neke druge priče koje trenutno postoje. Ovdje smo dosta govorili o društvenim mrežama. Vi ste me prije emisije zamolili da ne razgovaramo o onom što je bilo sa vašom suprugom. Međutim, te društvena mreža, odnosno jedna objava, vas je koštala optužbe da ste seksist, jer ste osim inteligencije supruge pisali o njezinim fizičkim atributima. Snalazite se i vi na društvenim mrežama ili mislite da je možda vrijeme da malo povučete ručno što se toga tiče? Jel znate zbog čega sam ja dobio etiketu seksist? Znam, da. Ma mislim, i ta etiketa nije došla, da tako kažem, od ozgo, nego to je došlo od ozdo, kroz komentare. Kroz komentare. Znači, ja sam tako dobio etiketu šarlatana, neznanstvenika, nestručnjaka, kvaziznanstvenika, homofoba, kromanjonca, heroja antivaksera. Znači, ja ništa od toga nisam. Znači, u mojoj firmi, gdje ja zapošljavam, gdje ja odlučujem tko će doći, tko će šta raditi. Nas je 50-ak, oko pola-pola muških i ženskih, 80% vodećih pozicija imaju žene. Znači, ako ja podržavam apsolutno žene na rukovodećim položajima, ako niko nikad nema primjerbu na moje ponašanje prema bilo kojoj osobi ženskog spola, to je jedna bezvezna. Još jedna etiketa protiv koje čak se ne trebam ni braniti. Evo, ostalo nam je još 3 ili 4 minute do kraja emisije. Možete li prokomentirati, možda kao kolega, ako ništa drugo, liječnik, ovo što se dogodilo ovaj tjedan vašoj kolegici Buljan Flander? Dakle, cijela ova priča koja je izašla. Priznam da ne znam ništa o tome. Niste to pratili? Imam previše stvari na glavi, nisam ništa pročitao, ne znam. Stvarno ne znam. Dobro, super da si možete dozvoliti da živite u takvoj kući na planini, kako ste rekli. Što su vama sljedeći izazovi? Što nakon ovog istraživanja, evo ovdje smo ovo spomenuli o dijabetesu, za što grizete? Znači, I da pokušam dobiti odgovor na pitanje. Društvene mreže, hoćete li povući malo ručno ili vam na neki način sve ovo godi i mislite da dobro plivate? Znači, ja na društvenim mrežama objavim tu i tom koju objavio, ja ne sudjelujem više u raspravama, to sam se povukao još kad sam rekao, valjda, prosincu prošle godine. Preko godišnjeg odmora sam malo nešto možda komentirao. Ja bi više ovo prema napred. Znači, ja sam uspio u Hrvatskoj izgraditi istraživačku instituciju koju je Svjetska banka evaluirala kao najbolju u Hrvatskoj. Znači, po više kriterija. A mi smo zapravo najbolji u svijetu u tom području. I tamo je 50 fantastičnih, pametnih, mladih ljudi koji doslovno mijenjaju svijet u ovom području glikomike i glikanskih biomarkera i predikciju bolesti. Ja vodim znanstveni centar izvrsnosti u personaliziranoj brizi za zdravlje. To je budućnost. Što to znači? Vi ste tu, ako se ne varam, šef ili usmjeravate djelatnost nekih 100-njak ljudi? Tamo je 100-njak ljudi u tom velikom projektu. Znači, mi pokušavamo naći biomarkere koji će liječniku omogućiti da svakom da pravilnu terapiju. Jer mi nismo svi jednaki. Vi i ja nismo isti. Ako odemo kod doktora, trebamo možda dobiti drugačiju terapiju. Liječnik to ne zna jer nema biomarkere. Mi razvijamo te biomarkere u suradnji sa Harvardom, sa Hopkinsom, sa Yaleom, sa Oxfordom. Znači, najbolji znanstvenici u svijetu šalju svoje setove uzoraka nama. Mi ih analiziramo u Zagrebu. 50 fantastičnih mladih ljudi, svi oni pametni ko ja ili pametniji. I to je budućnost. I tamo idemo. Za kraj, bilo je prije tjedan dana prosvjed ljudi koji se protive onome što radi vlada i imaju drukčije mišljenje o korona krizi. Što vi kažete na prosvjed koji je bio? Neki su se čak i na vas pozivali na društvenim mrežama, jel ga podržavate ili ne? Znači, na tom prosvjedu su bili neki ljudi sa kojima ja se ne želim naći u istoj rečenici ili na istoj stranici, tako da ja ne možete podržavam. Možete li ih imenovati? To su neki iz vaše branše? To su agresivni antivakseri, Gajski, Sladoljev i ekipa, koji žive od toga da ljude manipuliraju i odgovaraju ih od cijepljenja. To je zločin. Ja sam notorno protiv tog tipa ljudi. I zbog toga ne podržavam taj prosvjed. Ja mislim da je Hrvatska, morate ugledati u kontekstu, imala najblaže mjere, ne možemo se previše ljutiti na našu vladu, trebamo ih usmjeravati za neke stvari što treba popraviti, ali ne možemo se previše žaliti. Hvala lijepa na gostovanju u emisiji. Hvala na pozivu. Poštovani gledatelji, u ovih 55 minuta to je bilo sve. Vidimo se za tjedan dana. Do tada, doviđenja.